Po prvi put u Bosni i Hercegovini izdaje se zbornik radova o primjeni umjetne inteligencije, gdje se vidi jako puno praktičkih primjera. Umjetna inteligencija može pomoći mnogim strukama da brže, bolje i kvalitetnije obavljaju svoje poslove. Vedran Šimunović je osobno testirao jedan lingvistički model i uvjerio se kako ima odličnog pomoćnika. Moram priznati da jako dobro funkcionira i može se ubrzati posao, pogotovo po pitanju nekih statistika i opsežnih stvari koje zahtijevaju duže istraživanje. A ako zadate modelu konkretno pitanje, dobit ćete odmah i u odgovoru te statistike koje inače trebaju sati i sati da se istraži. Umjetna inteligencija već godinama ulazi u sve pore društvenog života i zato je dobro što istraživači proučavaju ove fenomene i tehnologiju, pogotovo na informatičkim i tehničkim fakultetima. Iz ovog zbornika vidi se jako dobra suradnja sa ljudima koji rade po fakultetima u Europi. Kroz njihove radove vidi se na koji način se umjetna inteligencija primjenjuje u različitim europskim zemljama. Budući da je riječ o vrlo aktuelnoj, iz godine u godinu aktuelnijoj temi, da ćemo mi ovakve konferencije sa Interom raditi bijenalno jednom u dvije godine, kako bi mogli pratiti najnovija dostignuća u ovom području, ali i prezentirati rezultate naših istraživača kada je u pitanju umjetna inteligencija. Očekujemo narednim godinama pravi bum po pitanju umjetne inteligencije, njene primjene u svim sferama života, od ekonomije, obrade teksta, lingvističke, ali najviše i u industriji. Ana Dujmović s kolegom Goranom Dodigom za ovaj zbornik radova pisala je o primjeni tehnologije umjetne inteligencije u poreznom sustavu s naglaskom na njene prednosti, ali i pravne izazove koje stvara. Njena primjena u poreznom sustavu je u začecima. Mi vidimo neke oblike, međutim u onom obliku koja ona postoji u svijetu i u drugim zemljama definitivno nije. Međutim, ono što bi ja naglasila da je to i relativno dobro, jer se pravni sustav na koji će se primijeniti ta umjetna inteligencija treba zato pripremiti. Znači, sustav treba osposobiti određenim pravnim mehanizmima koji će zaštititi sve korisnike na koje se ona odnosi i u poreznom sustavu to su prije svega porezni obveznici. Zbornik radova je nastao u suradnji s Federalnim ministarstvom znanosti i obrazovanja, a veoma je važno da se kroz praktične primjere objašnjava primjena umjetne inteligencije u različitim područjima.